Krugoval. Više od glazbe. Godina je počela stečajem garešničke tekstilne tvrtke Modea zbog duga od 16,5 milijuna kuna. Djelatnost je nastavila tvrtka kćer Modea Nova, koja je preuzela i oko 250 zaposlenih, uglavnom žena, te otkupila prostor. Nastavilo se raditi punim kapacitetom. Zgrada garešničke hrvatske knjižnice i čitaonice Đuro Sudeta od lani je i službeno u vlasništvu grada Garešnice. Svečana primopredaja zgrade iz 30. godina prošlog stoljeća održana je u sklopu obilježavanja Dana grada, kada je u Garešnicu stigao i darovni ugovor. Dan grada i 2010. pratio je niz događaja iz područja sporta i kulture. Bila je izložba Mate Gerecija. Veterani Garića bili su pobjednici malonogometnog turnira, na kojem je najbolji strijelac 11 pogodaka ponovo bio gradonačelnik Velimir Žunac. Šahovski turnir osvojio je Ognjen Matko, a onaj u stolnom tenisu Mladen Filipović. Najbolji na skresovima od 27 ribića bio je Dražen Bengez. Medicinsko-biokemijski laboratorij Doma zdravlja Garešnica preselio je u novo izgrađeni prostor zgrade, u koji je Dom zdravlja Bjelovarsko-bilogorske županije uložio oko 600.000 kuna. Laboratorij dnevno primi 50 pacijenata. Svoje drugo Vincekovo u Dišničkim brdima obilježila je Garešnička udruga vinogradara i voćara. Meštar ceremonije orezivanja i kićenja trsja kobasicama bio je član Tomislav Čajsa. Garešnička komunalna tvrtka svečano je obilježila 30 godina rada. Zaposlenicima s najdužim stažom, od kojih su neki na adresi u Lovrakovoj ulici od prvog dana, dodijeljene su jubilarne nagrade. Toplinska rješenja na biomasu. Naziv je seminara koje je u Garešnici održano u organizaciji Udruge privatnih šumovlasnika i Šumarske savjetodavne službe. Većina ruralnih kućanstava koristi drvni otpad i drvo za ogrjev kao jedan od najstarijih i ujedno obnovljivi izvor energije. Garešnički rukometni klub osnovao je školu rukometa za djevojčice i dječake, kojoj je već na početku pristupilo 50 mališana. Maskirati se vole vrtićanci, školarci, ali i garešnički umirovljenici. Fašnika, nazvanog Haračko, spalili su na središnjem trgu, a najbolja maska, Beba, dobila je besplatan umirovljenički izlet. Na mjesto HDZ-ova saborskog zastupnika Krešimira Gulića iz Bistre došla je Đurđica Sumrak, magistra veterine iz Zagreba, inače je porijeklom Garešćanka iz Zdenđaca. Đurđica Sumrak je 1959. rođena u Garešnici, a od 66. živi u Zagrebu. Mjesni odbor Kapelice pokrenuo je humanitarnu akciju za pomoć svojoj sumještanki Heleni, djevojčici oboljeloj od leukemije. Akciji Sto lopoća za Helenu ime su dali kapelički učenici u nadi da će bolest biti poput lopoća, kratkog vijeka. Raznim koncertima, predstavama, prodajama u humanitarnu akciju uključio se i grad Garešnica, Krugoval, vrtić, osnovna škola, ali i brojne druge udruge. U ožujku su proglašeni najbolji sportaši za prošlu godinu. Titulu je ponio kapetan NK Garića Božidar Vezmar. Sportskom ekipom grada proglašen je rukometni klub Garešnica Žarkovo, koji je u 30 susreta upisao 27 pobjeda. Istu nagradu dobila je i škola nogometa NK Garića, čije su dvije selekcije bile prve u regiji. Sportski djelatnik godine je predsjednik Garešnice Žarkova Mladen Havranek, a priznanje za dugogodišnji rad i doprinos u promicanju sporta dobio je Miljenko Pur. Nakon 10 godina stanovanja u prostoru Crvenog križa, savjetovalište Garešničke dijabetičke udruge preselilo je u novi prostor, u prizemlje zgrade Doma zdravlja. Novi prostor dijabetičara blagoslovio je garešnički župnik Srećko Marić, a savjetovalište djeluje utorkom od 7.30 do 12 sati. Snijega je lani bilo i u ožujku, što je povećalo troškove zimske službe. Sol i agregat i dalje su pristizali, a djelatnici Garešničke ispostave Hrvatskih cesta, obrtnici, prijevoznici i komunalci imali su pune ruke posla na čišćenju snijega. Koncept seminara o stvaranju novih turističkih proizvoda u Moslavini se već provodi. Medijima su o tome govorili gradonačelnici Garešnice Velimir Žunac, Čazme Dinko Pirak i Kutine Davor Žmegač, koji su već godinu dana osmišljavali razvoj mikroregije, a krenuli prvi u zemlji i to sa biciklističkim stazama i obilaskom baroknih crkava.
Župa Tomašica proslavila je 300 godina. U nazočnosti kardinala Josipa Bozanića. Osnovana je 1709. a 50 godina kasnije izgrađena barokna crkva dokazuje da je ovdje živjelo znatno više ljudi nego sada, kada broji 1500 župljana, rekao je župnik Miroslav Lesičar. Na visokoj obljetnici župe bili su i župan Miroslav Čačija, garešnički gradonačelnik Velimir Žunac, kao i bivši župnik Marijan Culjak. Sve je pratila izložba slika rođenog Tomašićanina, koji živi u Zaprešiću, Milivoja Svobode, postavljena u župnom dvoru. Garešnički gradonačelnik Velimir Žunac početkom travnja je svakog utorka od 8 do 10 sati počeo primati građane. Interesa i upita ima, a mještani u ured gradonačelnika dolaze sa svojim prijedlozima i problemima, kojih je u ovo krizno vrijeme sve više. U radnom posjetu Garešnici bio je župan Miroslav Čačija sa suradnicima. Nakon razgovora s gradonačelnikom Velimirom Žuncem, izaslanstvo je obišlo novu sportsku dvoranu i tvrtku Finag. Razgovaralo se o industrijskoj zoni, vrtiću, poljoprivrednom zemljištu, vodoopskrbi, prometnicama, školstvu i zdravstvu. Nakon što ga je zatvorila veterinarska inspekcija, osnivač grad Garešnica i tvrtka Sajam Uljanik poboljšali su osnovne tehničke uvjete i mjesečni stočni sajam je 19. travnja održan. Uljanički sajam jedan je od 8 u zemlji s legalnom dozvolom za rad, ima 200-godišnju tradiciju i od velikog je značaja žiteljima ovog kraja. U Garešnici je gostovao Kud Kumrovec, koji je s garešničkim Kudom Graničar održao koncert u župnoj crkvi. Bio je to uzvratni posjet i prvi nastup Kumrovčana u Garešnici. Garešnička knjižnica u svoja tri odjela godišnje učlani oko 1000 korisnika. Najčitateljice u 2009. su Romana Kovač i sedmašica Magdalena Batinić, nagrađene u Hercegovcu na 6. susretu najčitatelja županije. Garešnička srednjoškolka Iva Bukač članica je ženskog nogometnog kluba Agram iz Zagreba, u kojem igra za juniorke, a otkada je napunila 15 godina i za seniorke na pozicijama špice i lijeve polušpice. Bila je najmlađa predstavnica hrvatske reprezentacije na kvalifikacijama za europsko prvenstvo u Francuskoj. Opet taj Huncut Budicki, naziv je izložbe o dolasku automobila koju su u Garešničkom hrvatskom domu postavili grad Garešnica, Oldtimer klub Kurbla i Tehnički muzej Zagreb. Autorica je kustosica muzeja, Neda Staklarević, a izložba je u Garešnici bila više od 2 tjedna. Domaćin 15. sportskih igara branitelja bila je Garešnica, gdje je održana izvještajna skupština Županijske udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata, te se podsjetilo na vojno-redarstvenu akciju Bljesak. Sabor je pratila i izložba fotografija Željka Gašparevića Gaše o oslobađanju Zapadne Slavonije u Domovinskom ratu. U igrama Grubišno polje je bilo prvo, Daruvar drugi, a domaćin treći. Svečanim mimohodom postrojbi i smotrom opreme vatrogasna zajednica grada Garešnice obilježila je dan vatrogastva i blagdan zaštitnika Svetog Florijana. 100 sudionika mimohoda prošlo je središtem grada, dok je postrojavanje te izložba opreme i vozila održana na gradskoj tržnici. Do kraja mjeseca uslijedila je provjera ispravnosti opreme DVD-a, a sve je započelo vatrogasnom vježbom u pogonu pilane Deka Brestovca, te prijemom u uredu gradonačelnika Velimira Žunca. Proslava Međunarodnog praznika rada i lani je organizirana u Garešničkom kraju. Dijelio se besplatan grah i fiš paprikaš. Reci ne alkoholu, naziv je projekta Policijske postaje Garešnica u cilju edukacije i ukazivanja na štetnost alkohola kod mladih, učenika 7. i 8. razreda osnovne te prvih razreda srednje škole. Važna je svijest mladih o kvalitetnom provođenju slobodnog vremena, kao i senzibiliziranje javnosti na štetnost opijanja te socijalnog i zdravstvenog problema. Djevojke iz DVD-a Garešnički Brestovac, kao najbolje plasirana ekipa Bjelovarsko-Bilogorske županije, sudjelovale su na državnom natjecanju u Šibeniku. U konkurenciji 63 ekipe pod vodstvom Ivana Sabe osvojile su 17. mjesto i zlatnu medalju. HDZ-ova Garešnička zajednica žena Katarina Zrinski za Dan obitelji organizirala druženje i igre za djecu na prostoru gradske tržnice. Najmlađe njihove roditelje, bake i djedove, pozdravila je i saborska zastupnica Karmela Caparin, a namjera je da ova manifestacija postane tradicionalna.
U Garešnici se u organizaciji grada i tvrtke CIAK besplatno preuzimala ambalaža sredstava za zaštitu bilja. Bilo je to prvo takvo prikupljanje ambalaže na području Bjelovarsko-bilogorske županije. Dane Marinja u Garešnici organizirao je folklorni ansambl Zdenac i Gareški kulturni centar. Sadržavali su 7. smotru folklora Garešnici od srca i 3. smotru tradicijskih glazbala i pučkih napjeva pod nazivom Ja dudaš, ti tamburaš. Nastupilo je 10 društava. Garešnički proizvođači voćnih rakija i likera pobrali su nagrade i na 12. Daruvarskom vinodaru. Za rakiju od šljive Bistrice OPG Cvetković osvojio je 2 zlata i srebro. Zlatni je bio orahovac obitelji Gerstner. Iz OPG-a Jakopović stigla je zlatna moslavačka šljivovica te srebrna lozovača. Ankica Gašparec okitila se zlatom i srebrom na 17. kutinskoj izložbi vina. Na danima šljiva u Siraču šljivovica obitelji Šimun iz Kajgane osvojila je srebro. Prva županijska gastroizložba na Garešničkoj tržnici okupila je gotovo 30 izlagača iz više županija. Organizatori su bili Udruženje obrtnika Garešnica i Grad Garešnica uz potporu Bjelovarsko-bilogorske županije i Ministarstva turizma. Obrtnici su na tu ideju došli posjećujući slične manifestacije diljem zemlje. Duga je tradicija Antunova u Tomašici. Na blagdan Svetog Antuna Padovanskog svetu misu s blagoslovom djece i Ljiljana predvodio je don Zrinko Brković iz Splitsko-makarske biskupije, misionar u Dortmundu. Svetom Antunu posvećen je i oltar u Tomašičkoj crkvi, a slika stara oko 150 godina ima posebnu vrijednost. Područna škola u Velikom Pašijanu bila je domaćin sportskih natjecanja učenika nižih razreda. Oko 400 polaznika natjecalo se u raznim disciplinama, pa i nekim već zaboravljenim igrama. Osnovna glazbena škola Mladen Pozajić pri osnovnoj školi u Garešnici na svom godišnjem koncertu u Garešničkom hrvatskom domu predstavila je svoje nagrađene polaznike. Među njima su Iris Delić iz 3. te Kristijan Njara iz 1. razreda, koji su na međunarodnom natjecanju u Puli osvojili 2. mjesto. Antifašizam mora ostati trajna vrijednost našeg društva i naša je zadaća štititi slobodu, demokraciju i ljudska prava koje on zastupa, naglasio je na obilježavanju Dana antifašističke borbe u Podgariću predsjednik Ivo Josipović. Organizator je Garešnička udruga antifašističkih boraca i antifašista. Pod motom Tko kaže da mi ne možemo, u Garešnici je u organizaciji dijabetičke udruge održana prva biciklijada povodom Dana državnosti. Odazvalo se 46 biciklista iz Garešnice, Daruvara, Bjelovara i Ljubljane, koji su odvozili dionicu Garešnica, Hercegovac, Velika Trnovitica, Garešnica. Mjesni odbor Kapelica proslavio je Petrovo, koje je lani bilo dijelom humanitarne akcije Sto lopoča za Helenu, sa željom da im se dogodine i pridruži. U kulturno-umjetničkom dijelu nastupili su folklorni ansambl Zdenac i Gareški kulturni centar. Kiša ponovno nije zaobišla Gariglazbijadu koju je 16. put organizirao Krugoval pod pokroviteljstvom grada Garešnice i turističke zajednice grada. Prva večer bila je namijenjena tamburaškoj, zabavnoj i narodnoj glazbi koju je sviralo 9 bendova na javnom emitiranju emisije Pjevaj nešto narodno. Na drugoj večeri urbane glazbe nastupila je skupina Elemental na gradskoj tržnici.